kao liječnica mogla ležerno priuštiti kredit za stan, što si jako puno građana ove zemlje ne može. Želim reći da liječnici su rijetko kad baš tako ugroženi da se baš njima treba davati povlaštene stanarine. I moj dojam je da to nije adekvatno. Jel? Dakle, kao što sam upozorila već dva puta od kad je ova kampanja krenula, Primorac je kandidat koji utjelovljuje i reprezentira sve ono protiv čega se ja u svom političkom životu borim. Dakle, on reprezentira korištenje države i zajedničkih resursa ove zemlje za vlastiti probitak i za vlastitu dobrobit. On cijedi ovu državu od kad znamo za njega do današnjeg dana. Sve što je u životu radio, uspjesi kojima se on hvali, je na leđima građana ove zemlje. Povlaštene stanarine, kupnje stanova budzašto, prodaja tih istih stanova duplo, uređivanje ministarstva, neplaćanje, ode on, boli ga briga, ptičica, slobodan, 15 godina nakon 3,6 milijuna građanima na naplatu, privatna poliklinika koja sklapa ugovore s HZZO-om, pa mu onda Beroš novac građana uplaćuje da bi se radili magneti i ostalo što nismo kupili jer smo spiskali na stanove, neodgovaranje novinarima na pitanja o porijeklu njegove imovine, što je zapravo apsolutno dužan i to jako puno o njemu govori i kako je stekao imovinu i to da ne želi odgovoriti kako ju je stekao, sve to govori jedno. Dragan Primorac misli da ova država treba služiti njemu, a ne on njoj. On je apsolutno neadekvatan da bude bilo kakav kandidat. A pogotovo je neadekvatan da, ne daj Bože, bude predsjednik ove države.